Penzol. Čovjek bi pomislio da će u prvom ovogodišnjem suspenzoru prvi gost biti iz svijeta klizanja ili skijanja, no ne. Naš prvi gost je iz svijeta plivanja. Nalazim se na gradskom bazenu u Sisku. Sa mnom je trener Ivica Androjić. Ivice, dobar dan, dobrodošli u suspenzor. Dobar dan vama i vašim slušateljima. Pa evo, odmah na početku u glavu, zašto sam ovdje došao ja na bazen i što gledam? Pa eto ga, došli smo ovdje, plivačka mlada reprezentacija, 21 plivač i plivačica, 4 trenera na pripreme za predstojeća ovogodišnja natjecanja mlade reprezentacije. Pripreme su za olimpijadu u 6. mjesecu u Azerbejdžanu i prve pripreme za, u biti, za svjetsko prvenstvo u 9. mjesecu u Šangaju. Startali smo s novom godinom, u drugom mjesecu treba početi plivati norme, eto ga, to je to za početak. Koliko Hrvatska ima mogućnosti ubaciti reprezentativaca? Hrvatska je dobila kvotu od 9 plivača, s time da ćemo morati plivati norme. Ukoliko nećemo imati 9 plivača sa normama, razlika će se odrediti po vrijednosti rezultata. Kako to izgleda na, kada se dođe tamo, nema devetero koji su prošli normu, ide se, znači, ta vrijednost se gleda iz posljednjeg ili iz prosjeka? Ne, gleda se od njih 21 koji su tu, koji su najbolji, najbliže normi, recimo, ne? Recimo to tako. Svaki rezultat ima bodovnu vrijednost od 1 do 1000, najslabiji od 1000 je svjetski rekord. Nekakvih 800 bodova je otprilike norma za odlazak na to, tako veliko natjecanje. Koja su očekivanja ove godine od naših mladića i djevojaka? Gledajte, rano je reći nešto o nekakvim očekivanjima, ali činjenica je da Hrvatska ima sad jednu vrlo, vrlo respektabilnu generaciju juniora. Obično smo bili na 12, 13, 10 juniora koji su bili kvalitetniji i odskakali od generacija. Evo sad nas je tu 21, a trebalo nas biti u biti 23. Znači, vidi se pomaci u hrvatskom plivanju, treba jako puno rada da bi svijet ulovili, jer rezultati nemilosrdno idu naprijed. Uvjete imamo u Hrvatskoj kakve imamo, tu je i škola, tu je niz problema i vrlo je teško nešto predvidjeti unaprijed, ali od tih mladića i djevojaka sigurno možemo očekivati dobar rezultat. I naravno, dva patriotska pitanja za kraj, zašto Sisak i zašto ovaj bazen? Pa, ovo nije prvi put da je reprezentacija bilo juniorska ili seniorska kod vas. Ovdje se osjećamo prije svega ugodno, drugo imamo odličan smještaj, odličnu hranu i vrlo dobre odnose s plivačkim klubom Sisak, JANAF, kod kojih uvijek smo dobro došli i uvjeti na bazenu su nam uvijek na vrhu onoga što nama treba. I drugo pitanje vezano je uz dva mladića koji se nalaze među ovih 21. Tko su oni i kako plivaju evo upravo danas? Pa evo tu su Matija, Luka, Rafaj i Stefan Brnac. To su vaši mladi plivači. Ja njih kao trener slabo poznam, ali mislim da ćete od Lidije Franjić dobiti jednu potpunu informaciju, ali s obzirom da su trenutno kod nas na popisu, vjerujem da je to dobar znak i znači da se kod vas isto kvalitetno radi, ali to je već godinama, niste vi klub od jučer, imate uvijek reprezentativce ili reprezentativke, imate plivači koji su sudjelovali i na olimpijskim igrama i osvajali europske medalje, tako da to u biti nije ništa čudno. Nećemo se čuditi, već vam zahvaliti. Hvala vam lijepo. Hvala vama. No ne Lidiju, dobili smo trenera Marka Milatovića. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Vjerujem da ćete nam vi više moći reći malo o Mati i Stefanu, kako su oni u formi, što očekujete od njih, vjerujete li da će ući među ovih devetora?
Pa očekujem od prvenstveno od Matije Luke Rafaela, on je u jako dobroj formi sad na završenom ekipnom prvenstvu, je odlično otplivao, većinu disciplina je popravio svoja najbolja vremena, osobne rekorde. Stefan je na ovom ekipnom plivao na razini svojih najboljih rezultata, ali nije imao znači toliko uspjeha. Očekujem do trećeg mjeseca, sad nam polusezona počinje, znači do trećeg mjeseca ima državno prvenstvo u trećem mjesecu i ova tri mjeseca imamo u stvari taj pripremni period u kojem očekujem stvarno od prvenstveno od Rafaja da još više napreduje, isto tako i Stefan da mu se priključi. Znači uvjeti su svi ovdje na bazenu omogućeni, imamo čak i duple treninge, tri put jedno, dodatne treninge u stvari, tako da dobro se radi s njima, očekujem da će uspješni biti. No, ukoliko Matija Luka Rafaj upadne u reprezentaciju, mogao bi biti reprezentativac u dvije discipline? Tako je, da. Tokom ljeta, pogotovo sad prošle godine, nastupio je na više maratona, znači to daljinsko plivanje na moru uglavnom su bili ti maratoni i imao je dosta uspjeha, nastupio je i na europskom prvenstvu u daljinskom plivanju koje se održalo prošle godine u Zagrebu. Mislim da je bio među prvih 16, što je jako dobar rezultat. Ove godine isto tako, znači za ljetnu sezonu će se pripremati ponovo za to daljinsko plivanje, jer će isto, znači ima šanse ponovo nastupiti na tim većim natjecanjima, znači ući u reprezentaciju i tako. Da on će znači nastupiti i na daljinskom plivanju, a ima šanse znači za tu mlađu ekipu i u bazenu. Držimo mu fige, lani smo često izvještavali o njegovim uspjesima, nadamo se da će i Stefan ući u taj izvještajni dio. Hvala vam lijepo. Hvala. Suspenzor.